Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal Najbolji recepti Sejda. Danas ću da pripremam burečke. Prvo ću da pripremim fil, 600 g mljevenog mesa, 2 glavice crvenog luka, 1 kaškica senfa, su i biber. Luk sam isjeckala u sjeckalci skroz sitno. Dodat ću su i biber. I 50 ml mlake vode. Sve sastojke ću dobro izmiješati i ostaviti u frižider minimalno 1 sat. Prekrit ću ga prozirnom folijom i ostaviti u frižider. Sad ću da zakuham tijesto. Ovdje imam 600 g ukupno bijelog brašna, pola litra mlake vode, sol i ulje. Odvojila sam, pa ću po potrebi dodavati. Vodu u opisu videa napisat ću tačno detaljno koliko sam potrošila. I sad ću da zakuham. Dodat ću soli, naravno soli po želji, i 2 kašike ulja. I zakuhati tijesto. Jufke ću poklopiti s djelom, ostavlju 10 minuta i ponovo i premjestiti. Jufke ću još jednom premjestiti i ostaviti 10 minuta, a zatim razvijati. Fil je gotov i sad ću da ga podijelim na 3 jednaka dijela. Kada sam razvila jufku, prepolovila sam je na 2 jednaka dijela. Na sredinu jufke stavljam fil. Razmak između 1 do 2 cm, zavisno kako volite. Zatim ću krajeve jufke prebaciti preko fila, tako i s druge strane. I utisniti prstima gdje nema mesa i rezati.
burečke ću preliti malo ulje. Evo je spremna za peć. Prethodno sam zagrijala rernu na 250 stepeni. Na 250 stepeni peče 10 minuta, zatim ću smanjiti na 200 i peći 30 do 40 minuta, sve zavisno od rerne. Pripremila sam preljev za burečke, 200 ml jogurta i 3 kašike pavlake. Dodat ću malo soli i bijeli luk. Ja sam stavila malo više, vi možete kako ko voli. I evo je gotova, pečena. Ostavila sam 10 minuta i zatim ću je preliti sa ovim predjevom. Pola buređika ću ostaviti bez predjeva zato što nas u kući ima što voli i ne voli bijeli luk. A ostatak polovice ću preliti sa par kašika prokuhane slane vode. I na kraju upržen maslac. I evo ga, završena, gotova. Pa do sljedećeg videa ja vas puno pozdravljam i želim vam svako dobro.